i pročitajte izveštaj koji je otišao tužilaštvu. Tamo ni u jednom trenutku nije rečeno da je Zadić u pitanju, kao što ovdje to izvrću pojedini poslanici i pričaju. Decidno piše, iz dvorišta navedene kuće izlazi u 03:42 47 časova, kada je također snimljen video nadzorom apartmana Vesto kako se kreće nazad ulicom Velibora Ljetovića Janje iz pravca iz kojeg je došao. U 03:43 52 časova Dragičević David je snimljen kamerom video nadzora preduzeća MK kako prolazi pored mehančarske radnje i odlazi u pravcu mosta na rijeci Crkvena, koji se nalazi u blizini navedene mehančarske radnje, gdje je na nepoznat način pao u korito rijeke Crkvena. I sve što se je desilo, to sam rekao, evo i pročitao danas jedan od narodnih poslanika ovdje, citirao ono što sam rekao prije na Skupštini, se desilo upravo tu. Još uvijek, bar ja ne znam da li tužilaštvo zna, na nepoznat način je pao u Crkvenu. Da li ga je neko gurnuo? Ako ga je neko gurnuo, to je ubistvo. I slažem se sa tim, da nađemo ko je taj. Ali sve konstrukcije koje su napravljene prije toga, počev od toga da je tamo Ćulum neki, gdje je pokojni David pustio poruku ako mu se nešto desi to veče da će biti odgovoran Ćulum. Pa se odmah vezalo za Darka Ćuluma kao direktora policije da ga policija krije zato što je rođak Ćulumov. Velika priča napravljena na tome. Na kraju se pokazalo da nije tačno. A poslije toga sljedeća konstrukcija velika koju pravi Slobodan Vasković objavljuje i do danas vodi takvu priču. Otet u Gospodskoj, 20 razbojnika iz narkokartela potpomognutih policijom, oteli ga, gepekovali, prebili, mučili danima, ubijali i tako dalje, silovali, šta sve nisu radili. Evo kaže gospodin Čavić, ovo je mali grad, sve se zna. Pa kako se ne zna niko od tih 20 razbojnika imenom i prezimenom ko su? Su duhovi neki?